Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak koji glasi stranica romba je 12 cm, a ugao između stranice je 60 stepeni, odredi visinu dijagonale i površinu romba. Ajmo da nadstavo jednu sliku, slika govori više od 1000 reči, dakle imamo ovako dat neki romb, njegove sve stranice su A, Ugao između njegovih stranice 60 stepeni, dakle, biramo oštar ugao, dakle, ovdje će biti 60 stepeni. Međutim, taj ugao kada podelimo dijagonalom, on se deli na dva ugla od po 30 stepeni. Dakle, ovdje će biti 30 stepeni, ovdje 30 zovu dijagonalu, možemo da uzmemo neko ime, da je nazovemo D1 ili D2, sve jedno, ajde, stavit ću D1, druga dijagonala će biti D2. Ovdje će biti prav ugal. Mi imamo po tekstu zadatka da će nam biti jednako 12 što je dato od podataka stranica je 12, ugao između stranica, odnosno alfa je 60 stepeni. potrebno je da nađemo visinu, dakle visina romba je jednaka znaku pitanja diagonale ne znamo kolike su i ne znamo kolika je površina. Za početak, ajde, posmatrat ćemo ovaj trug ovdje. Ja ću čak i da ga izvojim ovako sa strane da bi nam bilo lakše njegovo posmatranje. Dakle, to je prvogli trug njegova hipotenuza je 12. Imamo jedan oštar ugao da je 30 stepeni. Šta bi mu bilo ovo ovdje? Pa to bi bila polovina prve dijagonale, znači D1 pola. A ovo ovdje, ova druga građa kateta bi bila D2 pola. Ajmo so sada that... da primjenjujemo osnovne trigonometrijske funkcije. Dakle, kada imamo ovaj ugal od 30 stepeni, kosinus ugla od 30 stepeni će biti jednak nalegloj kateti prema hipotenuzi. Što je nalegla kateta? Pa ona koja leži na ovom uglu od 30 stepeni, to je zapravo polovina dijagonale, a hipotenuza je 12. Ovo 12 mogu napišem kao 12 kroz 1 i da rešim ovaj dvojni razlomak. Dakle, kosinus od 30 stepeni će biti jednak D1 kroz 12 puta 2, to je 24. Koliki je kosinus od 30 stepeni? Kosinus od 30 stepeni je korijen iz 3 2. Dakle, korijen iz 2 će biti jednako D1 kroz 24 pomnožimo celu jednačinu sa 24, dobit ćemo D24 puta korenisti kroz 2 jednako 24 puta D1 kroz 24, ovo se pokrati, ovdje ova dva razlomka možemo skratiti sa 2, i dobit ćemo zapravo da nam je D1 jednako 12 puta korenisti. Dobili smo jednu diagonalu tako da dobijemo drugu. Pa slično ovome, dakle, šta će nama biti sinus od ovih 30 stepeni, ajde valjda ću imati mjesto ovdje, sinus od 30 stepeni će biti naspremna kateta, to je ovo d2 pola, d2 pola prema hipotenuzi, hipotenuze je 12, o 12 napišemo kao 12 prema 1 i rješavamo ovako dvojni razlomak sinus u 30 stepeni znamo da je jedna polovina, da je jednako d2 prema 12 puta 2, to je 24. Ajde, možemo ovako na krstno da izmnožimo razlomke. To ćemo da je 2 puta d2 jednako 1 puta 24, odnosno 24. Dobit ćemo da je d2 jednako 24 podeljeno sa 2, odnosno d2 je 12. Dobili smo sada kolika je i druga diagonala. Tako, sada da dobijemo kolika je visina, pa mi imamo dve formule za površinu romba. Prva formula za površinu romba je dobit ćemo površinu romba tako što pomnožimo prvu dijagonalu puta drugu, pa podelimo sa dva, a druga formula za površinu romba je tako što pomnožimo stranicu sa odgovarajućom visinom. Površina romba koja se dobije u ova oba slučaja je jednaka, mi znamo da nam je d1 po tekstu zadatka 12 korijen iz 3 puta d2 nam je 12, ne po tekstu zadatka, nego dobili smo u zadatku, kroz 2, da je jednako a nam je po tekstu zadatka 12 puta h nam je nepoznato, skratimo 1, 12, 1, 12 sa strane ove načine, i skratimo 12 i 2 sa 2, ovde će ostati 1, ovdje 6, i dobit ćemo da h jednako šest korena iz 3, dobili smo kolika je dakle i visina i ostalo nam je samo da nađemo površinu, sad sve jedno je kako ćemo da nađemo, imamo ovdje dve formule, ajde nekako mi se čini da je lakša a puta h, površina će biti jednaka a je 12, kada smo dobili da je šest koren iz 3, površina će biti jednaka 72 koren iz 3 cm i ovo je решение телокупном наших задатка по